Dragi mladi ljudi, u današnjem evanđelju Isus namjerno, kao i druge naputeve, uvodi svoje učenike u poteškoću. Uvodi ih, znamo, i kad su bili tamo na Genezaretskom i kojem već jezeru, pa je došla oluja. Uvodi ih u poteškoće kad ih ljudi neki odbijaju. Pušta poteškoće kad ga zarobljavaju i tako dalje na drvu križa, također pušta da učenici doživljavaju teška razočaranja, probleme, neprilike. Zašto? Zašto je u mom životu Bog dopušta, a ja mu se trudim biti vjeran, slične poteškoće ili malo manje, možemo reći, nego što su imali učenici. Mi znamo barem da Isus uskrsnuo, oni tad nisu znali da će uskrsnuti. Zato, prije svega, što je on ljubav. A ljubav, i to si trebamo izbiti iz glave, ne kontrolira i ne stvara kontrolirane životne uvjete, gdje mene niko nikada neće povrijediti, gdje ja nikada neću doživjeti neuspjeh, gdje mene niko neće ostaviti i ja nikad neću izgubiti posao ili ga možda tražiti po godinu dana itd. Ljubav ne kontrolira, nego ljubav, ako se na nju nakalemiš, daje ti snagu da možeš proći i te trenutke, ali naravno one druge trenutke radosti, veselja, intimne prisutnosti, mira itd. Što smo stekli mudrost da znamo stati s tim trenucima kada u nama zasađeno to sjeme, ne znam, upravo te neke vedrine, mira itd. i što se vraćamo više na te trenutke zajedništva, intime, s Bogom, s ljudima itd. to će to sjeme u nama rasti kao što sjeme ove biljke raste. I onda to sjeme kad izraste, bit će nam onaj neki temeljni polog da se suočimo s poteškoćama koje prije kasnije će nam izmaknuti tlo pod nogama, kao da smo na letu. Ali ajmo vidjeti malo što to znači za Isusove učenike. Dakle, Isus pušta da učenici dođu u jednu situaciju neugodnu, da pred njima stoji tisuće ljudi i oni sad ne znaju, ljudi su gladni, ponijeli su nešto možda za doručak, sad više nemaju ništa. A slušali su Isusa. Se može postaviti pitanje, zašto smo mi tebe slušali, a sada smo tu gladni? Može nekome se nekako rodila neka buna unutarnja, ogorčenje, kritizerstvo itd. I odmah dolazimo do toga pitanja biti optimističan ili neoptimističan. Šta su učenici prvo napravili? Dobro su postupili. Šta bi ja prvo napravio da se nađem u nekoj sličnoj situaciji? Da li bi išao Isusu ili bi ostao svoj malodušnosti, kako sam jadan, evo, ništa ne mogu napraviti, situacija takva kakva je. Učenici su išli Isusu. I tu vidimo da je izvor pravog optimizma, rekli smo da je optimizam ta sposobnost da ja uvidim da ja nešto mogu postići u nekoj poteškoći i nužno je povezano s povjerenjem u Boga. Jer ako nije optimizam povezan s povjerenjem u Boga, onda to može biti neki naivni optimizam. Recimo, pogrešim nešto na poslu, na studiju, zbog toga izgubim godinu i drastično pričam itd. ili povredim nekoga, pa me ta osoba mi ne oprašta. I onda naivno mogu očekivati da će se stvari same po sebi riješiti. Eto. A možda će se riješiti, a možda neće. Nekad se riješe, nekad ne. Onda postoji takozvani oholi optimizam. Sve ću ja to svojim silama ispraviti. Ja sam se trudio, trudila. Nije niko meni ništa zaslužio. Odvojio sam se od svoje obitelji, sve sam sam stekao. Sve ja, kontrola, kontrola, kontrola. Ali opet, šta će biti kad dođe situacija koju ja neću moći popraviti? Šta će biti s mojom ohološću? Šta će biti s mojim bićem tada? Dakle, ako ja imam povjerenja samo u sebe, što mnogi ljudi imaju, i izvana se pokazuju da im ide. Dakle, prije kasnije ćemo se naći sa situacijom koju nećemo moći nositi. I učenici su došli u tu situaciju. Imaju par ribica i nešto kruha. To je sad slika za naše situacije kad nemamo dovoljno sposobnosti, dovoljno prijateljstava, veza itd. da nadiđemo neku situaciju. A šta nam pruža pravi optimizam? Pruža nam upravo unutarnji mir.
Dakle, ja mogu doći u situaciju, dakle, svako od nas ima neku svoju slabu točku ili slabe točke. Gdje se upravo doživljavam kao da sam na ledu. Nemam sposobnosti nešto popraviti, recimo, u kući. Nemam sposobnosti, rekao sam od ovog našeg svog prijatelja, kako pokazati nekako konkretnije ljubav svojoj ženi. Uzmite bilo koje područje koje imate neku slabost, ograničenost. Zaručen sam, nemam posla, izgubio sam posao. Šta činiti u tim trenucima? Jer u meni se rađa nemir. U meni se rađa nesigurnost. I onda, kao posljedica toga, tih osjećaja u meni se rađaju slike mene kao nesposobnog, nevrijednog, svako ima nešto svoje, i tako dalje, i tako dalje. E, na šta me Bog poziva tim trenucima? Prije svega priznati to. Ali također, znati da nisam sam. Da ima neko uz mene, i ne samo Bog. Možda je neki čovjek. Možda imam skrivene sposobnosti koje sada u toj svojoj panici ili malodušju ne vidim. Znate šta često dođe kao posljedica toga? Dođe unutarnji mir. Premda situacija možda nije razriješena. Moja nesposobnost da razriješim neki praktični problem ostaje. Moja situacija da se pomirim s nekim, nemam sposobnosti, neće osoba prihvatiti sam je povrijedio, ali ne znam šta, ostaje. Moja situacija da u tom trenutku ili ubrzo, nakon 2-3 dana nađem posao, ostaje. Ili da položim taj ispit po, ne znam, četvrti put, ostaje. Ali ja znam da sam se trudio i da je Bog tu i bez obzira što situacija može ostati ista, u meni se rađa mir. A nakon mira može doći i radost. Također imamo primjer kad nam neko umre, blizak. Ali osoba ostaje optimistična u tom smislu da zna da je Bog u tome tu. I ostaje žalosna. Jer to je prirodan osjećaj. Ali ne pada u malo dušje. To je taj Božji optimizam. Osoba pesimistična koja se uzdaje samo u sebe ili je neki naivni vjernik koji smatra da bi Bog sad sve trebao čarobnim štapićem riješiti, ona će pak s druge strane pasti u potištenost i sve te druge razarajuće osjećaje. Ali barem kad padne u to, može vidjeti da nije u životu i uvijek promijeniti svoj smjer. Ali također u tom povjerenju u Boga, u tom svom svetom optimizmu, trebamo biti realistični i razboriti, mudri. I također preuzimati odgovornost za vlastiti život. Ne se očekiva da će Bog sve riješiti. Dakle, pozvani smo dobro koristiti one naravne sposobnosti koje nam je Bog dao. Kad učim ispite, naravno, dati ono što mogu, koliko mogu. Jel? Kad radim nešto konkretno, praktično sam trebam popraviti neku cijevu kući, ja ne znam, i ne vidjeti što mogu, možda pozvati nekog prijatelja koji se to razumije pa mu pomoći, i tako dalje, i tako dalje. Evo, moj prijatelj naš, rekao sam u bolnici, on je nazvao prijatelja. Šta je mogu? Nije nazvao, nego je pisao, ne može govoriti. I tako dalje. Dakle, činiti ono što mogu, a tražiti pomoć u onome što ne mogu. To je ta mudrost. I vidite, to su apostoli učinili. Šta sad, imam te ribe i kruha, tisuća oko nas, idemo Isusu. Ali šta Isus radi? Isus daje njima ono što je umnožio i šalje njih da to nose narodu. Dakle, nije Isus sve učinio. Isus je umnožio, ono temeljno učinio, a onda šalje njih. Ajde, sad idite u kontakt s tim narodom i dajte im tu hranu. Tako Isus i nas može osposobiti. Bilo da te osposobi da kad se malo smiriš, kad ti prođe razočaranje, tuga, idem opet, traži posao. Traži po tim oglasnicima, na burzi, pitaj okolo. Pao si ispit, idemo, smirio si se, odmorio si se, korak po korak, svaki dan ideš dalje. Ako nešto ne znaš napraviti, odi na YouTube, pitaj, nađi neki način i vidjet ćeš da će plod biti na kraju uspješan. Ali bitan je taj period razočaranja. Tu Bog ulazi u igru, osposobljava nas i onda nas pušta da dalje radimo s drugima sami. I u svemu tome, dakle, utješno je znati da kada nam i ne ide dobro, nekada i u sve trudove nećemo uspjeti, da nam ipak ostaje Božja ljubav. Ona nam je uvijek zajamčena. Ali ne samo njegova ljubav. Njegova ljubav nam je zajamčena također kroz neke ljude koji će i tada biti uza nas. Bitno se truditi. Imate primjer naših misionara iz Belgije koji su radili u Indiji prije kad je to bilo slobodnije. Radili su desetljećima dobro, trudili se, gotovo nikakav uspjeh.
ništa gotovo nisu postigli vidljivo, niko nije postao kršćanin i tako dalje. Ali kad je ta generacija umrla, došla je nova generacija misionara koji su nastavili na njihov rad i odjednom i vanjski uspjeh je bio odmah vidljiv. Zašto? Jer su ovi prije njih trudili. I su ovi prije njih izvršavali volju Božju usprkos tome što nisu vidjeli uspjeha. Tako da oni koji su došli, poželi su taj vidljivi vanjski uspjeh. Odnosno to neko pleme s kojim su radili, prihvatilo ih je. I počelo je slušati ono što oni navještaju, radosnu vijest. Postoje ljudi koji uslijed uzastopnih neuspjeha i manjka potpore izvana, dakle ljudi postaju nesigurni. I kome je teško razviti tu vrlinu optimizma. Jednostavno njihova narav kao da je toliko oštećena da i ta Božja milost nema kojeg prostora da se nakalemi i da probodi tu nadu u trenucima neuspjeha, razočaranja, malodušnosti itd. Ali ono što se tada može roditi, to je krijepost nade. Dakle, ako i tada pokušamo tražiti gdje je taj život Boga u toj situaciji, možda Bog neće opaliti optimizam, odmah nas dići, ali bit će nada. Ako može reći, nemoj odustati. Pričekaj malo. Strpi se. Izdrži. I mnogi ljudi o tome svjedoče. Ali zamislite kako bi u takvim situacijama reagira neki prosječni, nazovimo to, nevjernik. Zašto kažem pod navodnicima nevjernik? Ne postoje nevjernici. Svaki čovjek u nešto vjeruje. Ako ne vjeruješ u pravoga Boga, vjeruješ u krivoga Boga. Vjeruješ u neku svoju utvaru Boga, neku svoju iskrivljenu sliku Boga koja te uništava. Ako ne vjeruješ ni u toga Boga, vjeruješ u novac. Ako ne vjeruješ u novac, vjeruješ u seks. Ako ne vjeruješ u seks, vjeruješ u uspjeh. Ako ne vjeruješ u uspjeh, ne znam, vjeruješ u nešto, bilo šta. Čovjek ne može živjeti bez vjere, tako da ne postoje ateist u pravom smislu riječi. Ali, evo, malo posjeku, znam neke priče i ljude, nekih napola vjernika i nevjernika, koji izvana žive, čini se dobro. Mnogi će reći, baš jedna prijateljica isto razgovarala ovdje u Osijeku, razgovaraju, oni gledaju malo te kršćanske neke obitelji, užasno im je teško. Ljudi, vjernici, rade, a imaju muku kući. Ja naš pati bi rekao, šta je bilo da nisu vjernici? Upravo je tome kvaka. A ima oni koji izgleda kao da im ide. To su tako, ja bih to nazvao bon vivani, najčešće muški, ali ne samo muški. Malo starija generacija od moje ili moja generacija, idu tu po kafanama, vise cijele dane. Ali ne znaš šta u njihovom životu se skriva. A šta se skriva? Skrivaju se razno razni dugovi. Jel šta se dogodi? Skrivaju se razno razne rastave. To se događa i kod vjernika, ali ovdje su oni uzrok toj rastavi. Skriva se tako da jedna djeca ni ne znaju gdje su očevi, u nekim slučajevima naravno i majke. Skrivaju se varanja koje se saznaju u svakom malom gradu. Uglavnom skriva se osoba koja izvana, na prvi ne bi rekao da je loša osoba, ali jer nema neku ukorijenjenost s nekim temeljnim vrednotama, makar ne bio kršćan ili šta, on razara malo pomalo sebe i razara ljude oko sebe. Biva sa nekom drugom ženom što napušti svoj samo zato da ona ima novaca. Ulazi u poslove s ljudima, poštenima, koji imaju obitelji i ostavlja im dugove. Jer se ne može suočiti sa svojom nesposobnošću, s poteškoćom da prizna, ja ne mogu ovo napraviti. Jer Boga nema. On sve radi sam. I znate što kod tih ljudi se čeka? Čeka se samo mali trenutak, neka bolest, neki krajnji neuspjeh ili starost, prilike 60 godina kad dođu, kad se cijeli njihov sustav raspadne. Više ne mogu glumiti na van i sve se raspadne. Živjeli su, putovali su na grbačima drugih i tako dalje, a se sve u njima raspadne. Znam ljude kojima ide još uvijek mladi, ali nema tu radosti života, ali oni na vani se pokazuju slike na Facebooku, ne znam, Instagramu, putuje ovdje, pa putuje ondje, ne znam šta, sad izmišljam samo neke primjere. Ali fali samo malo. Da mi se to dijete razboli, da se nešto drugo dogodne, neko umre, ne daj Bože, prosti mi Bože, što tako spominjem tvoje ime uzalud, sve će se raspasti. Znate ko će biti kriv tada? Ko će biti prvi krivac za njih? Biće krivac Bog. A Boga nema u njihovom životu. Oni pišu RKT, rimokatolički vjernik, ali nema Boga tu. Nema tu zagrobnog života.
Tako su ljudi, kad nemojte nikada zaviditi ljudima. Jer imate puno veće blago u sve poteškoće koje imaš u životu. A onda nije dovoljan samo Bog, treba ti čovjek. A Bog djeluje kroz ljude. I kad doživiš nešto dobro, lijepo od čovjeka, onda stani s time. Nemoj prelaziti, jer to budi optimizam u tebi. Znači si neku tešku situaciju, ima vas tu koji ste svašta proživjeli, a svi nešto proživljavamo prije ili kasnije. I sad dolazimo do služenja. Isus, dakle, ne samo da apostole izlači iz poteškoće, nego šalje ih da nadišavši ili nadilazeći poteškoću, načine nešto dobro. Da nahrane taj narod. Narod se može nahraniti kruhom, opet će ogladnjeti, može se nahraniti Božom riječju, može se nahraniti samim Bogom, sve te pričesti, ali može se nahraniti tvojom prisutnošću, tvojim uhom, tvojim razgovorom s nekim, tvojim nekim praktičnim radom za nekoga. Dakle, bitno je da si svemu tome ti prisutan, da daš nešto od sebe, da daš sebe, oprostite, a ne nešto od sebe. To je bitno. I zato apostoli idu. I vidite, opet, misleći da su osobe uvijek one osobe koje nalaze načina kako će pomagati drugima. I šta je posljedica toga? Da postaju još optimističnije. To je ta ljubav koja nema, nikad se ne može iscrpiti. A zato je bitno iz kojeg motiva daješ. Ako daješ da budeš ispunjen, nije to loš motiv, posebno ako si jako mlad. Ali nije dovoljno. Nego ti u tom davanju trebaš naći toga Boga koji te u tome nadahnjuje, tu ljubav, i onda staješ s njom i to ti je dosta. Makar ovaj drugi ti ne dao ništa za uzrat. Znači se isprazniš brzo. Primjer svakodnevnim obiteljima, jedna majka, jedan otac i tako dalje. Nije lako ustrajno se davati. A to je ta isto vrlina optimizma koja ti daje snagu, jer tu nalaziš Boga, on ti daje snagu i tako dalje. U raznim tu volonterskim pothvatima. Sve super, ajmo hej, jednom napravimo akciju, super, 72 sata. A šta poslije? Da me Bog nešto zove da nešto drugo radim. Odakle mi je ta volja za ustrajnošću? To je taj optimizam koji daje susret s Gospodinom. Oni ljudi koji teže samo vlastitom zadovoljstvu, a tima smo okruženi, sami smo takvi nekada, oni ostaju stalno razočarani. A to vodi čemu? Žalosti i pesimizmu. Danas sam malo hodao dragim gradom i posebno vidio danas na tržnici ljude, to je na stanici ovdje u Vukovarskoj, odnosno kako se Hrvatske republike, ljude srednje starijih godina. Možda je to moj površan dojam, ali žalosni su ljudi. Zašto su žalosni? I da ne znamo drugih ljudi, da tako to vlada bi rekao, mi živimo u predivnom mjestu. I da srećemo učno mlade ljude koji su optimistični, više manje i tako dalje, surađuje s njima, onima koji su optimistični, žele, velikodušni, je njima teško, ali idemo. Ali grad je pun pesimističnih ljudi. Dakle, ta sjeme pesimizma se rodilo? Gdje se tu izgubio Bog? A idemo u crkvu i dalje. Ali je žalosno, tužno. Znači, nešto tu nešto. Negdje se krenulo u krivo. I na kraju završavam, dakle, ako ti koji si mladi čovjek, ja naravno još uvijek, ako osjećaš da si voljen, ti u svakom trenutku možeš promijeniti smjer pesimističan, ne znam kakav, svoga života. I potruditi se postati optimističan. Ti to ne možeš sam, ali možeš zaželjeti. Dakle, kad otvoriš u ljubavi srce Bogu, a ne možeš voljeti Boga ako ga ne vidiš, ako prije nisi iskusio ljubav čovjeka koji ti je negdje tu blizak, kakva god da ona je, kakva god da ti se ona daje. I to je najizvrsniji put. Dođeš do Boga. I on će ti Bog pokazati taj smjer novoga života. Baš kao što Isus pokazao apostolima u neprilici pred gladnim kruhom, pred gladnim narodom. I pater Luka rađe jedan put u knjizi Šalabahter za život, koji sam ovdje susreo, poznao se s njom, ovdje u Sakristi. Jedna djevojka mu piše, tadašnji dan, ja sam sad bio student, poput vas, kaže, pater, ne znam, nisam uspjela ovdje, završila sam srednju školu, ne znam šta bi studirala, život mi se čini besperspektivnim, ne znam da li je neko ostavio i tako dalje. Kaže, on njoj odgovara, kako on Dalmatinac, ako optimistični, kako tako mlada osoba, ono, tako nešto, kako to može tako opisati, nije napao, nego rekao, probaj, idi, traži, ako ovdje vrata zatvorena, traži drugdje, ako je ovdje, traži treće, idi volontira, on malo karikira, u Indiju i tako dalje. Dakle, traži, počni od malih stvari. Kreni šta možeš na malo, kasnije će se dalje otvoriti.
Ali ne može čovjek uzdignuti ili vrlo teško tako, ako se uzda samo svoju snagu. Potreban je netko ko će dati tu nadu da ide u ono što da sad ne vidi. I nikada nije kasno za novi početak. Ako se neko osjeća, ja vam to mogu najviše svjedočiti, a vjerojatno i pate Rike i mnogi drugi, uvijek može biti novi početak. I to doslovno tako, kao da ništa drugo što si pogriješio nije bilo. Ja sam se doživio nekoliko puta u životu, ali jednom sam baš onako zabrljao teško. 6 mjeseci sam potrasao već, da ne pričam detalje, sam krivo shvatio, već sam ja bio s Bogom, ali sam krivo shvatio kako me vodi. I onda sam bio ostao kući, nisam ništa radio, nisam ništa polagao ispite. I došao sam u situaciju kad mi je došlo do glave. Čovječe, pa šta si napravio? 6 mjeseci si potratio samo tako. I onda dođe napas malodušnosti. Potratio si gotovo. Nema mi pomaka. Nema mi spasa. I onda sam otvorio, što nije baš ni najrazboritije, na pamet knjigu. I piše, ne boj se, samo vjeruj. Ja nisam znao kako će to ispraviti. A rekao sam, taj dan, Gospodine, živim po vjerenju da ti ćeš sve okrenuti na dobro. Kada? Ne znam. Ali znam. I on je to vrlo brzo napravio. U roku par dana otvorilo se jedno svjetlo, jedan angažman. Počeo sam raditi one stvari koje nisam trebao raditi, svakodnevne moje dužnosti, studij, šta je trebalo. Onda došao drugi angažman. Na kraju ja završio na Modravama, ne znam gdje sve ne. Na kraju je došao naravno i poziv za Isusovce i tako dalje. A sve je krenulo te malog povjerenja, to je bilo, mislim da je to bio čak 1. veljače. Dan, sad kad bi išao natrag, sjetio bi se koja je bila godina, to samo otvara, sam otišao na svetu misu i tamo sam živio da mi je Bog oprostio, to moje zabrijavanje bismo mogli reći duhovno. I onda sam krenulo je sve naprijed, korak po korak. Dakle, nema propuštene situacije. Isto kao ispovjedi. Kao da ovo prije, znamo da grijeh ostavlja trag. Ali opet, Gospodin briše i daje ti snagu. Možda još veću ljubav da nastaviš dalje, jer ti svjestan koliko ti je oprošteno. Svjestan si koliko si slab, ima ti Gospodin daje snagu da koristiš svoje sposobnosti. I zaista, ako su tu prijatelji nam spremni pomoći u svemu tome, onda će taj proces ići još bolje i još brže naprijed. A možemo naći prijatelje. I naravno da optimist također vidi i sve nepogodnosti određene situacije. To nije slijepi optimizam. Ja ne vidim koje su prepreke i tako dalje. Ne vidi. Ali zna da ih može nadići. Ako ga Gospodin na to zove. Također optimist ne procjenjuje ljude prema činjenicama. Nego pokazuje povjerenje u njihove potencijale. Isus je vidio šta učenici mogu postati. Sveti Petar koji ga je izdao, Isus je vidio preko toga u svojoj ljubavi. Ali naravno da ima ljudi koje je bolje pustiti. Koji su pre toksični ili si sami ne žele promijeniti, se nakale me na tebe i vuku te dolje, a vidiš da nema tu puno fali, nego samo ti s njima ideš dolje. Takve nekada, to je treba razlučiti, procijeniti, je bolje ostaviti. Jer ne žele se pomaknuti. Dakle, Gospodin svakog od nas poziva na misiju koju niti jedan drugi pojedinac ne može izvršiti. Pod uvjetom da ga molimo za pomoć kada nam treba